Blagdansku situaciju u prometu prati Mojmira Pastorčić. A blagdansko ozračje uoči Uskrsa za 15 najsiromašnijih riječkih obitelji omogućili su članovi Franjevačke mladeži. Zbog toga su 5 nedjelja zaredom pred svetištem u Trsato prikupljali novac. Maja Brkljača. Mali Nikola ima samo 2,5 godine. Njemu Uskrsu Krevetić donosi čokoladu. Ima brata i sestru koji ne žive s njim jer roditelji nemaju novca za brigu o svima. Franjevačkoj mladeži jako su zahvalni. Meni njihova jako pomoć puno znači i uvijek će mi značiti i jako ih obožavam. Ni ne čudi jer bolestan suprug ne radi pa teško spajaju kraj s krajem. Jedva, teško, snalazimo se na svakakve načine. Smiješak su izmamili i gospođi Milki koju uz siromaštvo muči i bolest pa nije sigurna hoće li ove godine bojati jaja u lukovini. Zato za sebe i za sve ljude ima iste želje. Da je dobro i da smo svi zdravi, to je zdravlje najglavnije. Ovo su 20-godišnjaci koji svijet čine boljim. Da nije bilo njih, uskrsna šunka, jaja i pinca, nekim bi riječkim obiteljima bili samo san. Naši problemi su ništa naspram onog što imaju oni. Karizma te Franjevačke mladeži je u biti pokazati da je vjera bez dijela mrtva. Uz uskrsne slastice donijeli su i ostale potrepštine. Poklon paketi stigli su na prave adrese. Sam Isus govori gladnoga nahrani, žednoga napoji. Svojim dijelima potvrdili su ono što vjeruju srcem. Ako na Trsatu nakon nedjeljne mise vidite njihovu ispruženu ruku, ubacite koju kunu. Doći će do nekog kome je potrebna.